Naš zadatak bio je osmisliti ime, slogan i kampanju za novi tjedni magazin Večernjeg lista. Odabrano ime Forum znači mjesto za razmjenu mišljenja, što dobro oslikava osnovnu koncepciju magazina. Slogan Tjednik od riječi šalje poruku na dvije razine. Radi se o ozbiljnim novinama baziranima na riječi, odnosno novinama koje daju prednost tekstu, a ne šarenim slikama. Osim toga, ove novine su od riječi, to jest čvrsto stoje iza svoje koncepcije, te jamče visoke standarde novinarstva. Kampanja započinje teaser fazom, oponašajući stil i retoriku kampanja o zaštiti okoliša. Poručujemo kako svako drvo ima pravo na bolju sudbinu. Nastavak kampanje dovršava poruku. Svako drvo ima pravo postati nešto bolje. U ovom slučaju novinski tjednik koji, njegujući kvalitetno i odgovorno novinarstvo, poštuje i drveće, ali i svoje čitateljstvo. Tjednik Forum. Ovo drvo uskoro će postati novinski papir. Tisuće stranica koje će nas zapljusnuti besmislenim žutilom, dračevima i senzacionalizmom. Međutim, morali završiti baš tako. Ovo drvo ima pravo postati nešto bolje. Novi tjednik koji stvaraju iskusni novinarski profesionalci. Neovisan, relevantan, kritičan i beskompromisan. Tjednik koji ništa ne krije i piše o svemu što morate znati. Forum. Tjednik od riječi. Na kioscima u petak, 16. rujna.